Dragi ljubitelji sporta, dobar vam dan i dobrodošli u Zicer. U današnjoj emisiji donosimo. Prije reprezentativne pauze Inter stigao do važna 3 boda. Istra povela pa izgubila 3-1 u Zaprešiću. Nakon ovih mikrociklusa ja očekujem da ćemo se još više dići, da ćemo neke stvari popraviti kojima dosta šepamo, ali danas smo već pokazali dosta dobri visoki presing u određenim situacijama. Tu još trebamo malo dati sjaja, kako bi ja to rekao. Novi stari hrvatski prvak u pripremama za finale Lige prvaka. Zaprešički kuglači imaju povijesnu priliku. Cepst u odnosu na finale Lige prvaka je dodatno ojačan. Vratio im se Matija Sveber, koji im je bitna karika u njihovoj ekipi. Hajduk i Dinamo zajedno za humanost u Stubici. Daniel Plaš korak bliže otkupu robotskog odijela. Evo, veliko hvala Hajdukovcima i Dinamovcima koji su se odazvali danas u ovoj hvala vrijednoj akciji. Najveća hvala županu i njegovom timu koji su to organizirali, gradonačelniku Donje Stubice Nikoli Gospočiću i svima ostalima koji su puno pomogli u ovome. U Zagrebu održano predavanje o menadžmentu u sportu, domaćin Ekonomski fakultet. Pa u principu vaše kolege Josipa sam dobio poziv sa objašnjenjem ono šta se očekuje od mene, ali znao sam za to prije jer već neke kolege su sudjelovali, Mirna Zidanić je bila, mislim, na onom premijernom izdanju. Super mi je projekat, super priča, jer mislim da spaja dvije grane koje su stvarno spojene sada na dnevnoj bazi. Odličnu utakmicu između Intera i Istre imali smo priliku gledati prošlog vikenda u Zaprešiću. S nekoliko promjena u sastavu Toplak je pogodio i osvojio važna 3 boda u borbi za opstanak. Inter je odmaknuo Istri na 7 bodova prednosti i puno će lakše dočekati nastavak prvenstva nakon reprezentativne pauze. Rus Serdarov zabio je 2 pogotka dok je jedana dodao povratnik nakon ozljede Ivan Mamut. Inter je prošlog petka ostvario važnu pobjedu protiv Istre. Za žute nije sve krenulo bajno. Istra je povela u 30. minuti preko Daniela Endija, no 10 minuta kasnije Serdarov krasnim pogotkom donosi izjednačenje. U drugom poluvremenu Inter je bio bolja momčad, a to su i potvrdili pogotkom Mamuta u 80. i drugim golom Serdarova u sudačkoj nadoknadi. Evo, odlična utakmica za tebe danas, stvarno si odradio perfektno, promašio si nekoliko prilika u prvom dijelu, ali onda kasnije si vratio sa jednim pogotkom koji je bio jako važan. Pa istina, prvo prvenstvo smo imali 2-3 prilike koje smo trebali zabiti, ali nažalost nismo. Ali smo dobro stali u terenu i pogotovo u fazi obrane, ali drugo prvenstvo se dogovorili, mi ćeš jače izaći na teren da to pobjedimo i eto, zabili smo gol negdje pred kraj i još ovaj treći zasluženo pobjedimo. Svakako je veselje pobjediti Istru, sad u nekoj međusobnoj borbi stojite veoma dobro, 7 bodova prednosti čak pred Istrom. Pa istina, eto, zakomplicirali smo to s Ruđerom što nismo pobjedili, ali eto, ovo je sada dupla pobjeda kako se kaže i 7 bodova smo se odvojili, ali nije još gotovo prvenstvo, ima još utakmica i to je to. Mamut, koji se vratio nakon ozljede i zamijenio Kaludjerovića, brzo je ušao u golgetersku formu. 2,5 mjeseca sam bio bolestan na pauzi, nisam ništa trenirao, ali ovo će mi sigurno puno značiti i svaka minuta mi znači sad nakon ozljede. Inter je još jednom ove sezone pokazao karaktere, a dio zasluga svakako ide kapetanu Karlu Muharu. Mi bili od početka bolji, samo što eto taj gol nas je malo iznenadio i mi smo pokušavali stvarno od početka, imali smo te šanse mrtve koje to se treba zabijati i da smo mi to zabili, mi bi ovo lagano riješili. Ali eto, taj gol nas je iznenadio, slisili smo još jače, vidjeli smo da možemo, jednostavno, eto, zabio smo taj ono prekrasan gol, Serdarov svaka čast i i eto, to je pred kraj prvog poluvremena što je bilo stvarno povoljno za nas i vidjeli smo, rekli smo na poluvremenu, stvarno bolji smo, mi stvarno tu nemamo šta raditi u borbi za opstanak, moramo se dići gore, jednostavno imamo tu kvalitetu i samo su glave u pitanju i eto, krenuli smo drugo poluvrijeme jako i ono, po meni smo izdominirali utakmicu i iskusno smo i pametno smo s glavom smo odradili ovu utakmicu. Odlična pobjeda 3-1, ali opet Istri se dopuštalo u nekim kratkim situacijama da dođe u priliku. Može li se to riješiti? Bila je jedna šansa koju Matković izvrsno skinuo. Pa gledajte, golman je tu da nešto brani, pa ne možemo mi sve igrači. Jednostavno, golman je sasvim dio momčadi i svaka čast na tome. I jednostavno svako će, Istra nije loša momčad, Istra ima kvalitetne igrače koji jednostavno stvarno pomoću Cvitanovića po meni izgledaju puno bolje i to će sigurno doći, ono, bit će oni sve bolji, ali jednostavno mi smo predobri, jednostavno mislim za njih i to ćemo pokazati u sljedećim utakmicama. Sad dolaze 2 utakmice, Dinamo i Osijek, koje jednostavno idemo uživati, to su utakmice kojima se uživa, kojima se pokušava dokazati i jednostavno to je tako, eto. Zadovoljan igrom svoje momčadi bio je i Samir Toplak.
prava prvenstvena utakmica gdje je svašta bilo. Znači, zaostatak, pa izjednačenje, pa naše dvije šanse, pa su oni kod jedan imali zicera, ali kad ono sumiram sve, odradili smo vrhunski posao, rudarski posao, igrači su dali sve od sebe, nagradio ih je rezultat. Velim, imali smo još situacija, tako da mislim da smo na kraju potpuno zasluženo pobjedili ovoga Istru, koja je jako neugodna, pogotovo kad se otvori sa 2-3 igrača, viška iz polu kontre, ali ovoga, danas smo i stvarno svi bili na razini od prvog do 22. koji su još bili na tribini, tako da sam jako sretan. U drugačijem raspoloženju kraj utakmice je dočekao Igor Cvitanović, koji je klupu Istre preuzeo prije 2 tjedna. Ja najviše žalim što opet primamo gol iz prekida, što je neshvatljivo da nemamo tu koncentraciju do kraja da to izdržimo, a prije toga, prije što smo primili drugi gol, idemo sami na golmana, ne zabijemo. Jednostavno to je tako ušlo, neka negativa u ekipu, probat ćemo sve napraviti da se izvučemo iz toga i nema nam druge. Vidite li kvalitetu vaše moći? Ma vidim, sigurno ima i radit ćemo na tome da poboljšamo neke stvari, da još neke stvari eliminiramo koje nisu dobre, vidjet ćemo gdje ćemo doći. Pobjedom je Inter Istri pobjegao na 7 bodova prednosti. Nakon ovih mikrociklusa ja očekujem da ćemo se još više dići, da ćemo neke stvari popraviti kojima dosta šepamo, ali danas smo već pokazali dosta dobri visoki presing u određenim situacijama. Tu još trebamo malo dati sjaja, kako bi ja to rekao, ali vjerujem da ćemo biti sve bolji i bolji. Dobili smo i širinu, došao nam je tu i sad i Conef i Rake na klupi, tako da draže mi je da Rak ovako odigra pola sata nego da mi igra ko protiv Žuješa 90 minuta. Tako da želim da imam 22 igrača, želim da bude svi nabrijani i da svaku utakmicu izgledamo ovako. Po 100. puti ponavljam, mi smo kvalitetni domaćin, mi smo pokazali se možemo protiv Slavne Belupa i protiv Gorice i protiv svih. Jednostavno tako da ja očekujem da mi budemo iznad Slavne Belupa i da se još budemo još kompaktni, da dobijemo to iskustvo i da doći taj kup koji moramo pošteno odraditi, boriti se za to i eto, očekujemo maksimalni učinak iz tog svega. Slijedi reprezentativna pauza koju će Inter dočekati na 7. mjestu ljestvice s 2 boda ispred Slaven Belupa. U sljedećem kolu dočekuje ih Dinamo na Maksimiru. Ovog su vikenda zaprešički kuglači protiv Mertojaka ostvarili 17. pobjedu u 17. utakmici ove sezone u hrvatskom prvenstvu. U subotu im u sklopu posljednje kola u goste dolazi Kandit, protiv kojeg žele potvrditi 100%-tnu sezonu. No prava stvar stiže krajem ožujka, a zove se Final Four Lige prvaka. Aktualni svjetski prvaci imaju priliku ostvariti povijesni uspjeh, jer niti jedan hrvatski klub nikada u istoj sezoni nije osvojio i svjetski kup i Ligu prvaka, 2 najjača kuglačka natjecanja. Više u prilogu. Još ne jenjava sjećanje s velike proslave naslova prvaka svjetskog kuglačkog kupa iz listopada prošle godine. A pred našim kuglačima novi je veliki izazov. Krajem mjeseca u Zaprešić ponovo dolaze 4 najbolje ženske i muške ekipe, a domaća momčad i ovoga puta bit će u ulozi favorita. Evo ovu veliku kolekciju pehara sigurno ćemo htjeti upotpuniti krajem 3. mjeseca, ovdje dolazi final Lige prvaka. Da, ima još jedno mjesto tu za Ligu prvaka, pa onda smo upotpunili ovu cijelu policu. Da, Liga prvaka bit će teško, bit će otprilike nešto poput finala protiv Cerpsta. Ja se nadam prije svega takvoj atmosferi. Ovom prilikom prije svega moram pozvati sve ljubitelje kuglanja da dođu 30. i 31. na ovu prekrasnu kuglanu i da navijaju za nas, da nam budu taj 7. igrač, jer on će nam trebati. Svjetsko kup je bio isto teško, bit će opet teško, ipak smo sad favoriti, iako je to samo na papiru, ali opet. Domaći teren, domaća publika, nadamo se da će biti to sve opet splet okolnosti i da će se to završiti sve kako treba. Zaprešić je lakše od očekivanog stigao do naslova u domaćem prvenstvu, što je ostavilo negativan utjecaj na formu igrača koja je trenutno u blagom padu. Nismo očekivali tako laki zadatak da Mertojak kiksao par utakmice. Mi naravno sve to iskoristili, odradili tekme maksimalno i zasluženo smo je dobili i 17-0 i titula prvaka. Vidjeli smo i kakvi su nam protivnici u 1/4 finalu Ligi prvaka, tako da to smo odrađivali ono, da kažem, rutinski.
A sad je na nama da opet podignemo tu formu, jer nemoguće je igrati cijelu sezonu na onom nivou na kojem smo igrali svjetski kup. Tako da ovo je bilo planski, svjesno smo to malo spustili tenzije, tako da se ovu Ligu prvaka budemo u ovoj najboljoj formi. Pa trenutno smo malo u padom formu, ali to ne znači da za Final Foura nećemo podići formu i nećemo podići igru, ali naravno moramo dati maksimum kak na utakmici, tak i na treninga do Final Foura. Jedan od ponajboljih igrača Zaprešića, Makedonac Bojan Vlakevski, optimističan je u oči natjecanja. Nadam se da ćemo sve odraditi kako treba i da će taj Final Four isto bude ono što mi ciljamo i što imamo nešto zamisljeno kako da odradimo to, tako da iskreno se nadam da će se to sve završiti kako treba. Slovačka Podbrezova i mađarski Seged bit će jedan par polufinala, dok će Zaprešić u polufinalu igrati reprizu finala i svjetskog kupa. No neće baš sve biti isto. Njemački Cerep stiže pojačan za vrijednog pojedinca, što bi moglo ugroziti apetite domaće momčadi. Cepst u odnosu na finale Lige prvaka je dodatno ojačan. Vratio im se Matija Sveber, koji im je bitna karika u njihovoj ekipi. Tako da će nam biti to još jedan dodatni teret, da tako kažemo, na tom cilju da dođemo do tog finala i da osvojimo Champions Ligu. U Zaprešić kao muškog predstavnika boje hrvatskog kuglanja branit će i Riječka Mlaka, za koju nastupa Zaprešićanka Mirna Bosak. Njih u polufinalu dočekuje Beč. Posljednji vikend u ožujku već sad rezervirajte za kuglanje. Pred Zaprešićem je velika šansa da ostvari najveći uspjeh u povijesti hrvatskog klupskog kuglanja i stigne do dva velika naslova u istoj sezoni. Ajde, hvala! U Donjoj Stubici veterani Hajduka i Dinamo odmjerili su snage s momčadi župana Željka Kolara. Radi se o još jednoj humanitarnoj malonogometnoj utakmici koja je za cilj bio skupiti sredstva za robotsko odijelo srednjoškolca Danijela Plašća, koji je stradao u prometnoj nesreći. U Donjoj Stubici pred ispunjenom dvoranom veterani Hajduka i Dinama te momčad župana Željka Kolara odigrali su humanitarni turnir s ciljem prikupljanja sredstava za robotsko odijelo Danijela Plašća. Danijel dotično odijelo vrijedno 85.000 eura trenutačno ima u najmu, a kako bi postalo njegovo vlasništvo, potrebno je još bilo sakupiti 10.000 eura. Dobro, prije svega zahvala obitelji Danijela Plašća i Danijelu, super Danijelu, koji su nas nadahnuli da zapravo pomognemo da se skupi novac za to robotsko odijelo. Zahvala mojim prijateljima iz veterana Hajduka i veterana Dinama koji su se ponovno odazvali mojem pozivu da odigramo sa mojom ekipom humanitarnu utakmicu i da skupimo ovih zadnjih 10.000 eura koliko je potrebno od ukupno 70.000 da Danijel konačno dobije ovo odijelo svoje trajno vlasništvo. I za Donju Stubicu naravno i više za Danijela ako uspijemo skupiti sredstva koja su mu potreba da konačno dođe do tog robotskog odijela, da konačno može postati njegovo vlasništvo. Mi smo sretni, zadovoljni da smo mogli biti domaćini jednog ovakvog događaja, pogotovo da na istom terenu igra Dinamo i Hajduk, bez obzira što su to veteranske ekipe, to se danas vrlo rijetko viđa u ovakvom prijateljskom okruženju. Zbog toga smo vrlo ponosni i evo, nadamo se da će ovo uroditi plodom i da će Danijel imati svoje robotsko odijelo. Iako je utakmica bila vatrena, pogotovo ona između Dinama i Hajduka, veterani obaju klubova istaknuli su kako na ovakvim utakmicama rezultat nije važan, nego je važno pomoći. Pa znači nam puno stvarno i svaki put se odazovemo kad god možemo, pogotovo kad je humanitarno karaktera, zdravlje je najbitnije od svega, znači stvarno nam je jako drago što možemo biti prisutni tu. Nama je malo dole teško se skupiti, ne možemo doći možda sa širokim kadrom, međutim najbitnije je da smo se pojavili i da se skupe sredstva za taj robot. To je dobro zbog čega smo mi tu, nek zbog ova akcija humanitarna, ono, to je lijepo. I Dinamo i Hajduk uvijek će biti Dinamo i Hajduk, ne, uvijek će biti, ima ovaj lijepo osjećaj, ne, prije kad smo mi igrali. Ali danas to nije bitno, ne, bitno je po što smo tu došli, to napravi taj akcija koja je jako lijepa. I na kraju utakmice mislim smo pobijedili, ne, to je veća navika, ono, da pobijedi Hajduk, ali na kraju sve je lijepo ispalo. Dok će se sredstva za Danijela prikupljati još nekoliko dana, župan Kolar istaknuo je važnost da se ovakvim utakmicama skreće pozornost na mlade ljude poput Danijela kojima je potrebna pomoć.
To ćemo znati za par dana dok skupimo i pogledamo sve novce koje su stigli na posebno otvoreni račun od sponzora koji su nam se javili, ali smo osim skupljenih novica iskrenuli pozornost na ovakve mlade ljude kao što je Daniel. Kad zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj ne reagira, kad institucije ne reagiraju, onda reagiraju ljudi velikog srca i ponosan sam na ove ljude koji su se danas odazvali ovoj humanitarnoj akciji. Evo, veliko hvala Hajdukovcima i Dinamovcima koji su se odazvali danas u ovoj hvale vrijednoj akciji. Najveća hvala županu i njegovom timu koji su to organizirali, gradonačelniku Donje Stubice Nikoli Gospočiću i svima ostalima koji su puno pomogli u ovome. Daniel nam je sam otkrio koliko mu znači robotsko djelo, te koliko je treninga i truda uložio kako bi se njime mogao samostalno kretati. Evo, danas, nakon malo više od pola godine treninga, hodam samostalno, kao što ste mogli danas i vidjeti tu u dvorani. Trening je veliki, svaki dan koristim robota u šetnji, minimalno pola sata dnevno. U Krapinskim Toplicama, koji isto moram zahvaliti, sam pokrenuo sam robot i koji su pomogli terapeuti da krenemo to. Svi oni koji žele pomoći Danielu to još uvijek mogu učiniti preko uplata na žiro račun. Sva pozornost šire sportske zajednice ove subote bila na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, gdje se održala treća po redu konferencija Biznis u sportu. Sport kao najbolji hrvatski izvozni proizvod okupio je brojne hrvatske trenere, bivše igrače, menadžere i sve one koji mogu puno toga reći o pozadinskoj strani sporta, kao i o povezanosti sporta i ekonomije. Na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu proteklog je vikenda u organizaciji Hrvatske studentske asocijacije održana treća zaredom konferencija Biznis u sportu pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Konferencija je osmišljena s ciljem povezivanja studenata i mladih s uspješnim pojedincima iz svijeta sporta, te im kroz interaktivna predavanja i panele približava pozadinsku stranu uspješnih sportskih priča. Trenutno smo na trećoj po redu konferenciji Biznis u sportu koja se održava na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Željeli smo okupiti s jedne strane studente i sve ljubitelje sporta, ali i biznisa, a s druge strane ljude iz sporta, sportaše koji imaju svoje sportske priče, ali isto tako i sve one ljude iz pozadine koji su važna karika i znatno utječu na sam uspjeh sportaša. Te smo željeli da oni ispričaju svoju priču, podijele svoje iskustvo, te da svi zajedno naučimo i saznamo nešto novo. Roditelji koji gledaju to smatruju da je to nešto važno, naravno. I prošlih je godina konferencija okupljala brojne uspješne hrvatske pojedince, a među ovogodišnjim govornicima našli su se Neven Spahija, jedan od najboljih hrvatskih košarkaških trenera, Danira Bilić, bivša hrvatska košarkaška reprezentativka, Ivica Tucak, izbornik hrvatske vaterpolo reprezentacije, Igor Vori, Dario Šimić i brojni drugi. Pa od ovogodišnjeg govornika istaknula bi stvarno Matej Škegro je održao odličan panel, to jest odlično predavanje o tome kako je biti sportski menadžer. Isto tako imali smo zanimljiv košarkaški timeout s Nevenom Spahijom i Danirom Bilić. Mislim da je bit će jako zanimljivo predavanje Darija Šimića koji će govoriti o tome kako je nekadašnji uspješni nogometaš sada postao uspješni biznismen. I imamo jako zanimljiv panel, background uspješnosti sportaša, gdje baš želimo istaknuti te ljude koji su u pozadini. Znači imamo trenera vaterpolo reprezentacije Ivice Tucka, poznatog kondicijskog trenera Peru Kuterovca koji je kondicijski trener brojnim hrvatskim sportašima. Tu će biti i doktor Saša Janković koji je službeni doktor hrvatske nogometne reprezentacije, te Igor Vori, nekadašnji igrač koji može prikazati tu sportsku stranu kao sportaš, ali sad je trenutno u Hrvatskom rukometnom savezu, tako da ćemo imati priliku čuti i tu pozadinsku stranu saveza, a cijeli panel je pod moderatorom Markom Šapitom, poznatim sportskim novinarem. Ma, konferencija je jako dobra ideja. Volio bi da puno studenata sa Ekonomskog fakulteta ode u sportski menadžment. Mislim da je to budućnost i mislim da mojoj branši treba obrazovanih kadrova i stručnih. Pa u principu od vašeg kolege Josipa sam dobio poziv sa objašnjenjem ono šta se očekuje od mene, ali znao sam za to prije jer već neke kolege su sudjelovali, Mirna Zidanić je bila mislim na onom premijernom izdanju.
super mi je projekat, super priča, jer mislim da spaja dvije grane koje su stvarno spojene sada na dnevnoj bazi, da jedna ne postoji bez druge, odnosno upliv jedne u drugu je izuzetno velik, super teme, super sugovornici, tako da ono je jedan lijepi spoj i da pače, drage volje se odozvao i ove godine ako treba i iduće. Zanimljivi govornici i panelisti kao i odlična organizacija okupili su velik broj studenata i mladih koji su osim u predavanjima i panelu mogli sudjelovati i u sportskom kvizu te osvojiti vrijedne nagrade. Pa organizacija je trajala pa skoro oko 4 mjeseca. U početku je uvijek teško odabrati govornike i ljude koje ćemo pozvati da prikažu svoju priču, jer potrebni su nam ljudi i koji imaju sportske priče, ali i koji su na neki način vezani uz biznis, jer to je i sam naziv naše konferencije. Bilo je u početku teško, međutim, uz sve te probleme koje smo imali, sve smo uspjeli riješiti. Imali smo podršku i Grada Zagreba, Ekonomskog fakulteta. Također, bez naših sponzora ništa od ovoga ne bi bilo moguće, organizacija bi bila puno teža i isto tako ponosni smo i na pokroviteljstvo predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja već evo 3 godine je naš pokrovitelj konferencije. Tako da mislim da na kraju je sve ispalo jako dobro i zadovoljni smo s organizacijom. Konferencija je prvi put održana 2017. godine kada je osvojila i dekanovu nagradu, a sigurni smo da će ova najveća sportska konferencija u Hrvatskoj uskoro postati temeljni sportski događaj koji povezuje ekonomiju s jedne i sport s druge strane. Kvalitetnim programom svatko je na konferenciji mogao pronaći nešto za sebe, naučiti sve o poslovanju sa sportašima, zabaviti se uz ležernu atmosferu, ali i postati motivirani za daljnju izgradnju vlastite karijere. Bilo je to sve od sportskih minuta televizije Zapad za danas. Želim vam ugodan početak tjedna. Doviđenja.